Šta, hoćemo neku izjavu ipak kratiš? Ja sam shvatio da smo za sutra, ali... A jesmo, ali ajmo malo... Da možemo i danas malo takniti. Dobro, ajde, može. Evo, zanima nas najprije, vidjeli ste Hvar, pričali ste o novim ukidan, zapravo apelirali ste da nema manifestacije, sve to skupa. Sad kad ste došli na Hvar, najprije je vam počeo godišnji odmor? Nije godišnji, evo došli smo danas na Hvar, susret sa gradonačelnikom Novakom, novim hrvatskim biskupom, koji se redio prije dva mjeseca, u moći mi poslat Hvaru, poslije iskoristiti da se sa njim vidim. I sad ćemo razgovarati, a i sutra imamo cijeli projekt za aglomeracije, jer sa Hrvatska stari grad, dakle vodna komunalna infrastruktura, izrazito važan projekt za cijeli otok, da vidimo kako napreduje i da se neposredno informiram od gradonačelnika i ostalih dužnosnika Hvara, kakva je situacija sa turističkom sezonom, kakva je situacija sa COVID-19, znamo ovo u praksi, vidimo kakvi su efekti, koje mjere poduzimati i kako osigurati što dulju turističku sezonu ove godine. Kako vam se čini, Hvar je pun, dojam ljeta? Pa ja sam tek tu sat vremena, tako da ne mogu baš reći, ali evo prvi dojam je ovo što kaže gradonačelnik, da je solidno, da je bolje nego lani, dakle to je već vrlo pozitivan indikator, naravno da je ovo sezona u kojoj ćemo učiniti sve da budemo dosta bolji nego lani, da se približimo 2019. što nije realno da dođemo u te brojeve, da će to bila najbolja rekordna turistička sezona ikad u kojoj smo imali 108 milijuna noćenja, 20 milijuna turista, 12 milijardi eura prihoda. Ono što je dobro i o čemu nas izvješćuje ministar Marić, to su rezultati fiskalizacije, koja pokazuje da je potrošnja vrlo dobra i s te strane pokušat ćemo staviti u omjer ne samo brojeve turista, ne samo brojeve noćenja, nego zaista i prihod u godini, što je ekonomski financijski gledano za nas u kontekstu velikih izdataka za očuvanje radnih mjesta i pomoć u privatnom sektoru. Vi ste, kolegica, pitala gdje ćete, znate već na godišnje, se smije to znati? Pa dobro, ja sam tradicionalno u Rijeci, tako da ću biti gore, ali mi radimo što normalno, idu što ja ti biti tjedan, jer je jedan ogromni građevinski infrastruktur, visok iskorak, kad završava se istarski psilo, tako da je nedjeljak. Nakon toga se odluči sa sljedeća četvrtak, posljednji element konstrukcije Pelješkog mosta spaja, bit ćemo tamo. Mislim da je to najbolji primjer kako smo uspjeli oplemeniti na najkonkretniji, najljubiji način Hrvatsko članstvo u Europskoj uniji, dakle most pristupne ceste, projekt od 520 milijuna eura, 357 milijuna eura bespovratnih, jednom zauvijek, evo rekao, 300 godina ćemo spojiti jug Hrvatske sa ostatkom zemlje i sila se predstavljamo to događaje, mislim da to zaista, ako postoje nešto definicije, sa što je govorio da vode mi suverenizam, to događaje. Evo samo još pitanje, hoćete li možda promijeniti mišljenje što se tiče mjera, hoteli, privatni smještaj i sve puna, ne samo na Hvaru, nego i na Korčuli, na otoku Visu, evo, drugačija je percepcija kad dođete, a drugačija je kad iz Zagreba. Pa meni je drago da puno, dakle, mi smo učinili sve, dakle, svi naši napori sa osiguravanjem dovoljne količine cjepiva, sa mjerama koje smo poduzimali, sa bezbrojnim apelima našim sugrađanima, da pošaljemo poruku pouzdanosti, prije svega vjerodostojnosti, zemlja koja je turistička, koja želi siguran boravak gosti u Hrvatskoj, koja želi omogućiti ekonomske prihode, financijske osuzbe sezone, da se turisti osjećaju dobro. I taj rast brojeva, vidite kako je to pružao u Hrvatsku, nečasto, onda je mali oprez, dok ste u zelenom sve ok, a neke mediteranske zemlje su, vidite, danas ušle u crveno, i naravno da će svi koji biraju svoju destinaciju, ja koliko čujem od naših kolega sa turizma, turističke zajednice, sve više i više last minute odabir, jer ljudi baš kalkuliraju gdje će. Gro našeg turističkog prometa se odvija između 15. srpnja i 15. kolovoza, negdje oko 35%. Znači, sad je taj ključni trenutak, upravo ovaj tjedan, 3-4 tjedna koja slijede, i zato ćemo nastojati na sve moguće načine uvjeriti ljude da malo budu disciplinirani, da drže fizičku distancu kako god mogu, i da na taj način, naravno da se cijepe, to je najvažnije, ako se cijepe, onda je situacija puno bolja i da privučemo što veći broj turista. Mnogi žele doći, meni je niz kolega i evropskih lidera najavio da će vrlo vjerojatno ove godine doći u Hrvatsku, privatno, mi bi htjeli doći što veći broj njihovih sezona. Hvala vam lijepa. Hvala. Hvala vama. Hvala, vidimo se da...